Dobar dan poštovani gledatelji, evo ponovno smo tu nakon nekog vremena, idemo dalje sa zanimljivim temama. Danas bi govorio o Alta Venditi. Alta Vendita je monografija koja je napisana još 1859. u prijevodu znači visoka tržnica. Napisao je na talijanski Piccolo Tigre ili Mali tigar, koji govori zapravo o temama koje se danas, evo vidimo, eshatološki povijesno odvijaju u današnje doba, koje vidim više manje svi gledamo šutke bez ikakve reakcije i svak misli da ovo što se danas događa u crkvi i u svijetu da će proći, da je to trend. Ne, to je plan. To je plan. Evo, isto tako iznijet ću ovdje podatke kako masonerija ima upliv odavna već u katoličku crkvu, gdje sam malo prije spomenuo Alto Venditu i knjiga koja govori o iluminatima, kabalizmu, jakobinizmu, francuskoj revoluciji, samom čedu današnjega svijeta demokracije, lažne lijevih i desnih, karbonarima, to je masonska loža, fenijanizam, i sam dokument Alta Vendita dobio je veću pozornost u engleskom govornom području, te je knjiga utjecala na sami katolički nauk i integralizam. Isto tako ta knjiga utječe na politiku SAD-a, Velike Britanije i Irske, te je naravno u to doba bilo pametnih glava, pa je predložen nacionalni katolicizam, a to su bili frankisti pod vladavinom Franka generala 1939. do 1975. Kada je nestaje sama njegova ideja, gdje je on bio nadahnut od samog Boga i vidio je tko je neprijatelj čovjeka, tko je neprijatelj crkve i tko je neprijatelj ljudskog roda, a to su zavjerenici, to je masonerija, to je to zlo, to je to sotonsko gujno leglo koje nikako ne da mira ljudskom rodu, božjim stvorenjima, i koje uvijek rovari nanovo protiv čovjeka. Dakle, malo ću još ići u povijest pa ćemo vidjeti kako je crkva i narod Božji napadan. Tako sam George Dillon, to je bio irski misionar koji je živio od 1836. do 1893. On je inače bio misionar, irski pisac, i 1884. gospodnje godine održao je konferenciju o masonskom ratu protiv kršćanske civilizacije. Sam knjigu je napisao Rat Antikrista s crkvom i kršćanskom civilizacijom, a tada Papa Lav XIII je sam odobrio i financirao izdanje same italijanske verzije. Evo vidimo kakve su pape bile u povijesti, a vidimo danas koji je nauk samog ovog pape, koji jednostavno radi na sinkretizmu, po meni ujedinjenju religija. Spominjao sam teologiju oslobođenja, sami marksističko-komunistički pristup. Kalergijev plan se provodi, evo vidimo, u djelo po Europi, tako da ide sve svojim tijekom, a to je upravo ovo zlo, ovaj integralizam i ovo što nam odavno te masonske lože, masonski redovi planiraju učiniti protiv kršćanske Europe i samog civilizacije ove koju poznajemo.
Dakle, George Dillon je bio doktor teologije, znači nije bio glup čovjek, ni bio je učen, službeni je član bio i papinske obitelji, a pri samom radu su mu pomagali takozvani pasionisti, to je bio jedan red kao karmeličan. Tu je inače još osuđena suradnja bavarskih iluminata koji su osnovani 1786. Znamo Adam Weishaupt, ubačenik, kriptožidov, ubačenik među redove Isusovaca, osniva taj red zavjerenika i osuđeni su talijanski karbonari te sam Lord Palmerston. Karbonari sam rekao da smišljaju plan i upetljani su u ovu knjigu. Možemo nazvati rat Antikrista s crkvom, a crkva, kad govorim, crkva je sveopći Božji narod. 1885. znači rat crkve s Antikristom piše irac Monsignor George Dillon i objavio je ponovo 1950. Fradenis Feihi. On je objavio tu knjigu Rat Antikrista s crkvom u redigiranom obliku kao slobodno zidarstvo velikog orijenta koje je razotkriveno kao tajna moć iza ni više ni manje nego komunizma. Sami vidimo komunizam da se sad vraća na mala vrata i da cijeli svijet vata pod svoju šapu, pod nekim jednakošću, bratstvom. Evo vidimo, samo u Vatikana se to nažalost propovijeda. Naravno da nijedan čovjek nije jednak, samo mora imati jednaka prava i kaže se da smo svi, naravno, i od početka svijeta i nastanka neistobitan s Ocom, tako da smo svi mi različiti, Bogu hvala dragome na tom, a ne jednaki, ali kaže moramo imati jednaka prava. Kažem, komunizam je zlo koje, evo vidimo, nadolazi kroz mala, a i velika vrata i lagano stišće cijeli svijet. Tema knjige je još ateistički iluminizam kroz infrastrukturu slobodnog zidarstva velikog orijenta. Evo vidimo i u mojoj Hrvatskoj potpis slobodnog zidarstva tog velikog orijenta i način na koji se sprovodi sveopća politika. Znači, zatire se bilo šta domoljubno, bilo šta vrijedno, ljubavi prema domovini. Znači, mi ne govorimo ovdje o mržnji prema ikojem drugom narodu, nego ljubavi prema svojoj domovini. Tako je dozvoljeno svakom narodu da voli svoju domovinu, ne ugrožavajući drugi. Naravno, to je sve u cilju stvaranja jednog svjetskog, a neće uspjeti, jednog svjetskog poretka. I naravno, ovdje u knjizi Rat Antikrista s crkvom, koji je napisao irac Monsignor George Dillon, spominje se rat protiv, naravno, katoličke crkve, koja je, da se sjećamo, sami Tridentski koncil, kada je misa, sveta latinska tradicionalna misa, zaštićena i kodificirana, i evo vidimo, nakon drugog Vatikanskog se pretvara u jednu misu koja se zove Novus Ordo na latinski, zapravo nova misa koja se prilagođava, možemo više reći, protestantizmu. I osim toga stvaraju se, to sam imao razna videa, mnogi karizmatski pokreti zajednice gdje se ruši ono jedinstvo, nauk, jednostavnost katoličke vjere i onoga izvornoga katoličanstva, univerzalnosti ili kršćanstva što je bilo od početka i nekih 1900 godina. Dakle, ponovo se spominje radikalni, liberalni, republikanskih revolucije i dan danas kad se spominju revolucije i stvaranje republika, sami vidimo kako liberali, ti masoni preko komunista to rade. Usmjerene su naravno na antikatolicizam te na borbeni ateizam. Knjiga detaljno opisuje aktivnosti revolucije u Francuskoj, Italiji, Njemačkoj, Irskoj. Dakle, sad ćemo ići na 1942. godinu kada Denis Feihi
osniva katoličku integrističku skupinu Marija Duče, Marija za vođu, kao Marija, djevica Marija. Cilj je ugraditi katoličku doktrinu u pravnu strukturu same Irske države, a danas vidimo što je Irska postala najateističkija zemlja u Europi, gdje pobačaj predvode i ostale ludosti stvari i blagoslova Božjega na Irskoj neće sigurno biti. Dva najpoznatija autora teorije novog svjetskog poretka bio je francuski isusovac Augustin Barnel. 1799. godine napisao memoare Illustrating the History of Jakobinism, znači povijest Jakobinaca. John Robinson, profesor filozofije u Edinburgu, Škotskoj i tajnik kraljevskog društva, isto obrađuje, to je jedan od ta dva najpoznatija, znači Augustin Barel i John Robinson su dva najpoznatija autora teorije novog svjetskog poretka. Knjiga 1797. koja se piše tada zvala se Dokazi zavjere protiv religija i vlada Europe, koja se održavala na tajnim sastancima slobodnih zidara i iluminata. Spomenuo sam pape prije, pa imamo encikliku Lava 13. Humanum Genus, a 13.5.1846. Grgur 16. papa radi encikliku Mirari Vos, a 15.8.1832. Gdje se osuđuje racionalizam, galikanizam i moderni liberalizam. Evo vidimo, ponavljam ponovno kako su pape bile na pravom tragu, pravi borci za opstojnost Božjih ljudi, pravoga puta morala, ispravnoga gledanja na kršćanstvo i svijet, i gledamo danas ovaj liberalizam i ova dugina prava i sve skupa gdje to vodi i čemu to ide. Jer danas svjedočimo raskolu velikom i u Njemačkoj katoličkoj crkvi i po cijeloj Europi. Dakle, to su bili stari nauci gdje se protivi odvajanju crkve od države i napadi osnivanja republika, koja je naravno ponovno, da kažem, krenula iz Francuske revolucije 1789. godine. Pio IX. 16.6. papa također 1846. do 1878. živio blaženi. Iz prve je čak bio malo liberalan, kasnije popustio po prijetnjama, on napušta Rim. I zanimljivo je pod Pijom IX. Da je ban Jelačić zaslužan da 1852. godine papa Zagrebačku našu biskupiju uzvisuje u metropoliju. Haulik imamo u to doba za Pija IX. Novi je biskup i naravno Haulik je protiv Ilira Jugoslavije nasuprot Strossmayera. To je jedna posebna tema i zanimljiva kako je ovdje i kroz katoličku crkvu u to doba upleten ilirski pokret i kasnije preko masonerije Setom Vosom i ekipe, nažalost, tamnica Hrvata, dvije Jugoslavije koje smo nažalost imali, i ponovno rade na trećoj Jugoslaviji, regiji ili Balkanu, i Bogu hvala dok je jedan branitelj živ, ja se nadam i vjerujem neće vam to proći. Imamo još zanimljivo 8.12.1854. dolazi dogma o bezgrešnom začeću blažene djevice Marije i Quanta Cura, to je protiv modernizma, gdje enciklika dolazi od pape Pija IX. Dakle, vidimo danas probleme gdje sam isto u jednoj, ja mislim, onoj Gospi od dobrog uspjeha govorio, kad Vatikan ne osuđuje komunizam ispravno, ni će ga ikad osudi ni marksizam, i u zamjenu za sudjelovanje ruske pravoslavnih prelata na drugom Vatikanskom saboru. To je, ja mislim, bilo u dogovoru tamo Metz u Francuskoj, to bilo sastanak.
E, Još je zanimljiva priča o Isusovcima, gdje su nažalost pali po teologiju oslobođenja i infiltrirali se mnogi u njihove redove neprijatelji crkve, jeli? Tako da, evo, mogu još spomenuti da je za vrijeme Pape Pija XII, gdje je podržavao ga kardinal Bea, bio osobni ispovjednik i u to doba je isto bila snažna intencija, borbe, evo, protiv same masonerije i teologije oslobođenja, koja je, evo, danas vidimo su afirmirali i doveli na vidjelo i ona se sprovodi u djelo. Tako da, evo, sam malo ovako, ne mogu reći s brda s dola, ali sam naveo neke stvari i taj Alta Vendita, to je zapravo plan ili knjiga masonerije i samo sam htio porediti prije 200 godina kako su crkveni oci, ljudi i oni koji su bili ozbiljni, koji su znali šta rade i govore, sačuvali su i ostremili su tome da sačuvaju vjeru, a samim tim narod i moral, kako svoje domovine u kojoj obitavaju, tako i Europe pa i cijelog svijeta. Danas, da ne ponavljam, je svekolika mogu reći nezainteresiranost uglavnom crkvenim redovima, indolentnost, nema prave poruke, sve se svodi na ništa, neke light motive, šutnja prevladava, jednostavno su kupljeni, trebali bi biti za Boga i odreći se svega onoga materijalnoga i da ne služe dvojici gospodara, šta Isus reka, nego da služe Bogu. I dragi moji, evo, slušatelji, gledatelji, to bi bilo sve za danas i nadam se da je bilo kratko i zanimljivo. Hvala vam lijepa, Bog i Hrvati.